se priklonimo riječima Sina Tvoga. Aleluja, aleluja, aleluja. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, lectio sancti evangelii secundum Lucam. Mnoštvo reče Isusu, učitelju, reci mome bratu da podijeli sa mnom baštinu. Na tomu on reče, čovječe, ko me postavio sucem ili dijeli ocem nad vama. I dometnu im, klonite se i čuvajte svake pohlepe, koliko god netko obilovao, život mu nije u onom što posjeduje. Kaza im i prispodobu, nekomu bogatu čovjeku obilno urodi zemlja, pa u sebi razmišljaše što da učini. Nemam gdje skupiti svoju ljetinu. I reče, evo što ću učiniti. Srušit ću svoje žitnice i podignuti veće, pa ću ondje zgrnuti sve žito i dobra svoja. Tada ću reći duši svojoj, dušo, evo imaš u zalihi mnogo dobara, za godine mnoge. Počivaj, jedi, pij, uživaj. Ali Bog mu reče, bezumniče, već noćas duša će se tvoja zaiskati o tebe, što si pripravio, čije će biti. Tako biva s onim koji sebi zgrče blago, a ne bogati se u Bogu. Verbum Domini. Gloria tibi, Christe. Thank you.
izgubila se djevojčica Orla Grimes iz Engleske, ima 6 godina. Pa molimo je da dođe majka i traži u sakristi. Također se izgubio dječak iz Londona Gedna, pa molimo njegovu majku Letinu da dođe u sakristi. Carissime eccellenze, draga braćo misnici, draga braćo i sestre, posebno dragi mladi, prvo čestitam ovaj 30. mladi fest. Čestitam i vama koji ste došli bez prisile ovdje moliti. Prvi moment čovjek bi se pitao, pa šta vas je dovelo ovdje? Iz tolikih zemalja doću ovdje moliti. Uvjeren sam. Svi vi nosite u sebi ono što svaki čovjek nosi. Htio bi biti sretan. Ne bi htio biti promašan. Ne bi htio živjeti isprazno. Drugom riječju, tražimo ono najveće bogatstvo. Blago. Vrijednost. I zapravo imam osjećaj da Marija upućuje na svoga sina. On je prava vrijednost. Ovdje bih htio na poseban način iznijeti pred vas upravo stavove mladi, gdje je jedna anketa ispitivanja pokazala koje vrijednosti današnja mladež evropska najviše cijeni. Zanimljivo je da na prvom mjestu je obitelj u tim ispitivanjima. Danas znamo da zapravo žele srušiti u tu obitelj. A mladi ipak to gledaju kao vrijednost, jer su iz obitelji nikli, iz obitelji se spremaju. Na poseban način, druga vrijednost koju mladi posebno vrednuju, a to je prijateljstvo. Zaista, u mladosti posebno je radost imati prijatelja, biti prijatelj. I zato je to istinski vrijednost, jer čovjek nije sam, čovjek upuće na drugem. Ali treću vrijednost koju mladi danas Evrope posebno stavljaju kao vrijednost, a to je materijalna sigurnost. Imati i trošiti. E to je danas Isus protumačio. Nije bogatstvo u tome imati i trošiti, nego je bogatstvo u tome biti ono što jesam. Zato je potrebno provjeravati svoje vrijednosti. Zanimljivo je, tek na četvrto mjesto stavljaju vjeru. A vi ste sada pokazali da vjera je ona koja vas je dovela ovdje, koja na neki način vas okuplja, koja vas nekako hrabri. A onda sljedeća vrijednost koju mladi u toj anketi govore, a to je smisao života. Normalno, svaki čovjek bi htio znati zašto živi, čemu život potrošio. Nema gorijeg osjećaja nego kao na kraju života čovjek nekako nosi u srcu. Živio sam isprazno. U praznu sam živio. Zato je prevažan otkriti smisao života. Ne, neće to netko drugi dati. To mora svaki čovjek pronaći. A to će upravo iz vjere. Zanimljivo je da tek na sljedećem mjestu dolazi duhovnost. Onda tamo tumači da nema skoro mladog čovjeka da nije koji put pomislio, možda je moje zvanje i duhovno zvanje, možda i mene Bog zove. I vjerujem, kad bi vi zavirili u svoje srce, mnogi bi od vas otkrio taj trenutak kada nekako te srce zaigralo s pitanjem, ma je li mene Bog zove? Da li ja mogu nešto Bogu poslužiti? I tako dalje. Ne bi ovdje htio nekako nabrajati cijele te litanije vrednota koje su mladi iznijeli.
ali svjesni su mladi i svojih nestabilnosti. Vi svi znate, svi smo mi bili mladi, govorim za nas stare. Kada smo nekako nosilo nas oduševljenje, a onda dođe da se sve splasni, depresija. Vi ste toliko puta to doživjeli. Nosite poleta od jedan put, na zemlju se skljokaš. A onda u toj borbi, toplo hladno, pojavi se nezainteresiranost. E to je novi ateizam. Nezainteresiranost. Zato ovdje na poseban način želim vas hrabriti. Vi ste došli ovdje tražiti prave životne vrijednosti. Svoj i ja. Nitko od nas nije sam sebe zamislio, nit se na ovaj svijet donio. Bog se poslužio našim roditeljima i dao nas na ovaj svijet. I on ima s nama svoj plan. I taj plan moramo otkrivati. Papa Franjo u svojoj poruci mladima rekao je kako je temeljni strah koji mladi imaju. Strah da ne budu voljeni, željeni i prihvaćeni onakvi kakvi jesu. E to često puta mlade goni na čudne poteze. Danas ima mnogo mladih ljudi koji osjećaju potrebu da budu drugačiji nego što jesu. Pokušavaju se prilagoditi često umjetnim i nedostižnim standardima. Neprekidno uređuju ili modernim rječnikom rečeno fotoshopiraju svoje slike, skrivaju se iza maski i lažnih identiteta, gotovo sami postaju lažni. Iz takvog osjećaja neprimjerenosti i neprikladnosti rađaju se mnogi strahovi i nesigurnosti i zastrasnjenja. To je ta opsjednutost izgledom. Onda materijalna potrošnja, svi trče imati trošiti. Onda bunt protiv autoriteta i svoje nesigurnosti, mislim da su drugi krivi koji nadamo vladaju. A onda dođe taj osjećaj praznine i s najgore što taj osjećaj praznine ispunjaju raznim surogatima utjehe, alkohol, droga i druge ovisnosti. Kako postati svjestan sebe? Probuditi pozitivne vrijednosti? Evo, došli smo Isusu. I šta on kaže? Idi za mnom. Tu ćeš naći prave vrijednosti. Idi za mnom. I sad, što je rekao? Tko hoće za mnom, neka se odreče samog sebe, neka uzme svoj križ i neka me slijedi. I još je rekao, učite se od mene. Ja sam blaga i ponizan srce. Drugom riječju, valja poći u Isusovu školu. Svima nam, bez obzira koje zvanje, bez obzira koja dob, bez obzira koji spol, poći u Isusovu školu. Znate u životu koja je najvažnija lekcija koju trebamo naučiti u toj Isusovoj školi? Najvažnija lekcija je naučiti ljubiti. Tko ne zna ljubiti, taj ne zna živjeti. Ali nije ona ljubav koju ovaj svijet nudi. To je Isusova ljubav. To je onaj koji se dariva, koji se žrtvuje. Jer najjači dokaz i pokazatelj ljubavi je spremnost na žrtvu. Bez spremnosti na žrtvu nema ljubavi. Eto je Isus pokazao, hoće za mnom, uzmi svoj križ, ide za mnom. On ne vara, on još nikoga u životu nije prevario. Siguran sam, ni tebe ni mene neće prevariti. Što je potrebno? Imati povjerenje u njega, čuti ga.
Ne čuti ga ušima, nego srcem. Jer ono što se srca dohvati, to čovjeka pokreće, to u životu nosi. I zato je prevažno, poput Marije, stati pod križ i vidjeti što je ljubav. Što je ljubav koja se daruje, koja za čovjeka umire. Jer samo ono zašto se umire, to ne odumire. Potrebno je biti spreman umirati. Kukavice nikad budućnost ne grade. Samo ljudi koji su spremni umirati, žrtvovati se. Zato pođimo u školu križa. Hristova križa. Što zapravo trebamo tu naučiti? Zamrziti zlo. Ako istinski prepoznamo koliko smo voljeni, gledajući taj križ, u nama će se stvoriti odbojnost prema grijehu i prema zlu. To je najvažnija lekcija. Jer kolika je cijena čovjekova? Ne procjenjujemo se mi ovozemaljskim cijenom, nego cijenom Kristove žrtve na križu. Ali tu, na poseban način, mi gledamo Isusa, svega ga sukli, razapeli i noge i ruke, a on je slobodan. Kako u ovom svijetu koji nas bombardira raznim svojim zavodljivostima sačuvati nutarnju slobodu, biti slobodno dijete Božje, ne dati da nas išta zarobi, jer smo oslobođeni njegovom mukom smrti i uskrsnuća. Tu slobodu valja sačuvati. Prvo je treba izboriti, a onda sačuvati. To je škola križa. Gledati na križ. Čovjek nauči jednu divnu lekciju. Oče, oprosti im, jer ne znaju što čine. Danas je vrlo važno naučiti praštati. Bez tog praštanja nema pomirenja. Bez pomirenja nema mira. Svi lomovi u braku, svi lomovi u obitelji, svi lomovi u društvu polazi od toga što holost i sebičnost nema hrabrosti praštati i moliti oproštenje. A s križa učimo tu lekciju. Na poseban način, gledajući Isusa na križu, kad ništa ne može omoliti. Bože moj, zašto si me ostavio? Tu je divna lekcija. Kad ništa ne možemo, moliti možemo. Ne riječima, nego srcem, pouzdanjem, predanjem. Zato je prevažno naučiti to. Tad se ne bojimo života. Svaku situaciju ćemo moći prebroditi i nadvladati i izdržati i ustrajati ako u nama ima te hrabrosti moliti kad nam je najteže. I onda treba nam se predati u ruke Božje. Mi svaki dan molimo, budi volja tvoja. A naš, nemoj Bože remetiti moje planove. Svi mi imamo svoje planove. A kaže, budi volja tvoja. Treba se učiti od Isusa, u ruke tvoje, Oče, predajem duh svoj. U ruke tvoje predajem svoj život, sadašnjost i budućnost. Ma i prošlost, ne mogu je mijenjati. Mogu samo okajati. Ti ćeš mi naprostiti. Zato je prevažno imati hrabrosti, predati u ruke Božje ono što jesam i što preda mnom stoji. Ne znam što će biti sutra. Bog zna. Tebi predajem svoj život. Doktor ga Papa Franjo poziva na mlade, na razučivanje
i raspoznavanje vlastitog poziva. To nam može pomoći da strahove nadvladamo, otvorimo se životu i ozbiljno se suočimo sa svim izazovima koji su pred mladom čovjeku današnjice. Zato nabrojit ću nekoliko zadataka, barem koji od njih zapamtite. A to je, valja izgraditi kršćanski karakter. Da ja jesam i mislim i djelujem kao kršćanin. Da me ništa ne da smutiti u tom stavu, u tom uvjerenju, u tom vladanju. To znači izgraditi vlastiti identitet. Ne trebam biti kopija ničija. Bog je toliko bogat u stvaranju da nas je sve različite stvorio, ne samo nas. Pođi u šumu pa nađi dva lista jednako kako možeš. Kad se Bog igrao stvarajući, onda možemo shvatiti da nas je stvorio različite. I zato trebamo prihvatiti upravo taj vlastiti identitet. Ali, hrabri nas, nikad nemojte posustati u molitvi. Jer molitva je divno zajedništvo s Bogom. Naša poslovica kaže, s kim si, taki si. Ako se s Bogom družiš, prožeće te njegova ljubav. Jer Bog je ljubav. A onda nikad nemoj misliti da si sam na ovoj zemlji. Nitko od nas sam u nebo neće doći. Nažalost, ni u paklo. Mi smo društvena bića, socijalna bića. Jedni s drugim i jedni za druge. Zato je prevažno imati srca za čovjeka. A onda posebno bi ostavio poruku jednoga sjemištarca, sluge Božjega, Petra Barbarića, da vršenje dužnosti koja u svojim godinama trebamo vršiti, najbrži put svetosti. Zato želim da svatko od nas shvati, valja se ostvariti surađujući s Bogom i s ljudima i prihvaćajući svoju stvarnost, da volju Božju ispunimo na ovom svijetu. Amen. Još jedna obavijest iz